Prije desetak dana Općinsko vijeće Novog Travnika je jednoglasno usvojilo odluku o neradnoj nedjelji. Ona je jučer stupila na snagu, a oko 13.30 kada smo napravili ove kadrove, sve trgovine su bile zatvorene. Naša je preporuka i poruka donošenjem te odluke da se ona u biti donese na razini federacije prije svega, ali evo kao jedinice lokalne samouprave, kao i druge jedinice lokalne samouprave koje su istu odluku donijele, netom poslije nas je donio i grad Mostar, tako da je to očito jedna preporuka za više razne vlasti za donošenje takve odluke kako bi imali unificirani odnos prema tržištu rada na prostoru federacije. Je li to moguće s obzirom da na federalnoj razini o tomu za sada nema ozbiljnih promišljanja? Pa sigurno da je moguće. Federacija je prije svega ta koja je nadležna za tu stvar. S druge strane, kako ste pitali, vezano za osjećaj u Novom Travniku, kako je ovo bila prva nedjelja na kojoj se odnosi, odnosno kako je stupila odluka o radu, primjena je bila polovična u nekom dijelu, ali zato što i odluci postoji, dakle, jedno izvjesno vrijeme prilagodbe kako bi se i poslodavci i radnici prilagodili uvjetima rada i svem onome što oni trebaju u svom organizacijskom smislu pripremiti, tako da su i koliko je meni poznato pojedini trgovci i jučer u prvu nedjelju kada je stupila odluka o radu jednim dijelom radili, što se očekuje u budućnosti kako neće raditi. Isto tako se naravno očekuje i od nadležnih inspekcija da provjeravaju taj dio odluke, odnosno poštivanje odluke koje je donijelo Općinsko vijeće na Travniku. Odluka o neradnoj nedjelji ima i izuzetke, pa je poruka kritizerima kako mali obrtnici koji se recimo bave prodajom suvenira ni nedjeljom neće biti zakinuti. Naravno da ima izuzetaka, prije svega i suvenirnice i one uslužne djelatnosti koje su značajne za razvoj turističke djelatnosti na prostoru općine Novi Travnik, ali i to je nešto što mi trebamo dugoročno raditi, pripremati strategiju razvoja turizma kako bi tih suvenirnica bilo što više. To je dakle obveza i lokalne zajednice i naše županije kako pripremili vrlo jasnu misiju, viziju razvoja turizma na prostoru županija ili na prostoru općine Novi Travnik, jer nama je prije svega potreba naravno i zakon o turizmu, o turističkim djelatnostima na prostoru županije kako bi i mi kao i druge jedinice lokalne samouprave donijeli svoju odluku o osnivanju turističke zajednice i slično. Osim strategije razvoja turizma, općini Novi Travnik su kao i svakoj drugoj sredini potrebna nova radna mjesta. Unatoč krizi ima najava, pomaka i na tomu planu. Niz investitora koji šalju upite, traži prethodne informacije za našu poslovnu industrijsku zonu Neubarje i toga ima svakodnevno. Što će biti od toga vidjet ćemo, ulažimo ogromne napore kako bi ih zadovoljili po njihovim potrebama. Imamo u ovom tjednu razgovor sa jednom njemačkom autoindustrijom, odnosno tvrtkom koja se bavi s prostora i djelatnosti autoindustrije. Nadamo se kako bi mogli udovoljiti njihovim kriterijima i da bi u određenim situacijama u budućnosti oni sigurno iskazali ozbiljni interes za ulaganje, odnosno pokretanje vlastitog biznisa, odnosno pokretanje tvornice na prostoru općine Novi Travnik. Ima još dobrih pozitivnih primjera u Novom Travniku, samo ovo nije prigoda za sve kazati. S radom je tako počeo i pogon za proizvodnju obuće novoformiranog poduzeća, čiji su osnivači Poljaci i Nijemci. Nastavljeni su radovi na obnovi gradske sportske dvorane, a nastavlja se i povezivanje s prijateljskim gradovima u Hrvatskoj, Crnoj Gori i Sloveniji.